Rupe na pločniku, nogostupu, pa sve do table na kojoj su i slova izblijedjela, samo su dio problema u osječkom naselju Josipa Kozarca, u kojemu nikakve obnove nije bilo 5 desetljeća. Osim što nemaju po čemu hodati, stanovnicima je ovoga vijenca problem i naći parkirno mjesto, pa svoje automobile parkiraju gdje stignu. Ovdje trenutno postoji 18 stambenih zgrada sa oko 300 stanara, a mjesta koja možete vidjeti sad u ovom okolici koje su potrebna za parkiralište su daleko nedostatna s obzirom na trenutni današnji životni standard građana. Kako je to bilo prije 50 godina nikako ne odgovara u današnjem dobu i ako 50 godina se ništa ne ulaže nikako ne može se dosegnuti onaj očekivani životni standard. 50 godina, kažu u gradskoj četvrti Gornji grad, u vijencu Josipa Kozarca nije bilo ulaganja, no zato je bilo obećanja pa i od aktualne vlasti. Bilo je obećanje u smislu da će se postaviti u plan etapnog uređenja, ali dalje od obećanja nije nigdje došlo. Uvijek to ostaje na riječima uredit ćemo, naćemo način kako ćemo kroz etape urediti. Nažalost, u gradu nisu čak napravili niti prvi korak, odnosno projekcije troškova kako bi se išta i moglo planirati, kaže Drenjančević. Upravo to u gradskoj četvrti Gornji grad zahtijevaju od gradskih vlasti, a oni su spremni iz svog proračuna za iduću godinu osigurati 100.000 kuna za tu namjenu. Na ovaj problem su upozoravali i prijašnji vijećnici gradske četvrti Gornji grad, no nažalost, kaže Drenjančević, čini se kako su u gradu zaboravili na vijenac Josipa Kozarca, čiji stanovnici redovito kao i svi drugi Osječani plaćaju komunalnu naknadu.